U 82 zemlje svijeta provedena je akcija globalnog pokreta čišćenja nepravilno odbačenog otpada. Ove godine i Hrvatska je po prvi puta postala dio te globalne priče, a belomanastirci su upravo prvi u Hrvatskoj bili ti koji su očistili svoj grad. U zajedničku akciju čišćenja uključili su se građani, volonteri, školarci, komunalne službe i članovi najrazličitijih udruga, njih više od 250. U području grada Belog Manastira u današnjoj akciji Zelena čistka, jedan dan za čist okoliš, uklanjamo deponije sa nekih 8 do 10 površina. Bitno nam je da te deponije uklanjamo jer one nam zagađuju između ostaloga i prirodne resurse, znači sve ono što je na zemlji između ostaloga sutra završi u vodi, zraku, zemlji, a to sve zagađuje naš okoliš, a naš je interes i svih građana ovog grada da imamo čist grad, odnosno grad ugodan za život. Jeste zadovoljni odzivom? Odziv je upravo onakav kako smo i planirali. Sve udruge koje su bile na pripremnom sastanku su se i odazvale sa svojim članstvom. One rade u zajedničkoj akciji koja se je koncentrirana najviše u ulici Julija Benašića, gdje tu ulicu uređujemo u potpunosti, ali jednako tako udruge kao i škole rade i oko svojih prostorija, odnosno sjedišta udruge. Koje mjesto bilo po vašem mišljenju najkritičnije? Imamo dva vrlo kritična mjesta koja smo angažirali i strojeve da ih očistimo, a to je u prostoru romskog naselja i jednako tako uz ogradu crpilišta našeg vodozaštitnog pojasa, odnosno bunara. Volonteri su odradili zaista Sizifov posao. Nadamo se da će naš grad i u budućnosti ostati čist.